sporazum između islamske zajednice Bosne i Hercegovine. Bosne i Hercegovine je već jedno godinu dana izvan bilo kojeg plana rada u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Tako da me danas začudilo da čujem komentare radi čega neka osoba, evo sad moja malenkost, je protiv, ne znam, rješenja sporazuma. Kad recimo ta ministrica sa mnom nikad nije podijela jedne riječi da prokomentiramo bilo što oko tog sporazuma. Taj sporazum jednostavno nije na dnevnom redu, o njemu niko ne razgovara u predsjedništvu, pa nije naravno. I oko ovoga sam informirao našeg Reisa Ulemu, kad me, ne znam, jednom prigodom kad sam učestitao Bajram, kad sam ga informirao kako to stoji danas. I to je tako, to je jednostavno jedan politički labirint Bosne i Hercegovine u kojem je završio i ovakav jedan sporazum. U predsjedništvu imamo jedan pristup problemima da, evo, tri godine i par mjeseci nijedna odluka nije donešena da nije do kraja usuglašena. Znači, u startu smo krenuli pokušaj usuglašavanja ovog dokumenta sa mnogima drugima i jednostavno nije išlo i tu smo stali. I to je to. Na bilo koji način povezivati na ovakav način moju ulogu danas, evo, kao predsjedatelja predsjedništva ili hrvatskog člana predsjedništva sa sporazumom je nekorektno prema svim vjernicima islamske vjeroispovijesti, ako ne prema nekom drugom. Tako da me čudi stajalište gospođe Semihe. Mogla je, ako ništa drugo, zovnuti pa upitati kako stvari stoje, pa da čuje od mene izborno, pa da onda uzma moje ime. Ali ne čudi me, već je krenula izborna kampanja. Dao Bog, danas to možemo na ovaj način pojasniti javnosti, pa nadam se da će biti prigode da ministrica vrlo brzo to obrazloži na sjednici predsjedništva. Jer ćemo je pozvati da to obrazloži nama na predsjedništvu kako je komentirala rad predsjedništva ili jedne osobe u predsjedništvu pred parlamentarcima bez bilo kakve komunikacije sa predsjedavajućim predsjedništvom, bez bilo kakve komunikacije.